Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijet ljepote HR. Opatijski sajam Cosmetic News bio bi nezamisliv bez brojnih promocija najnovijih aparata i tehnologija rada. Tržišta na kojem visoku poziciju svakako zauzima tvrtka Iskra Medical, vodeći slovenski proizvođač uređaja i opreme za fizioterapiju, rehabilitaciju i estetsku medicinu, koja ove godine slavi 25 godina uspješnog poslovanja. Zadovoljstvo mi je što se tvrtka Iskra Medical i ove godine prezentira na sajmu Cosmetic News u Opatiji. Ovdje predstavljamo široku paletu uređaja za njegu lica i tijela vlastite proizvodnje. Uređaj i tvrtke Iskra Medical odobreni su od Hrvatske agencije za lijekove i medicinske proizvode i registrirani kao medicinski proizvodi u skladu sa propisima Europske unije. Na sajmu Cosmetic News posjetiteljima je predstavljena cjelokupna ponuda. Radi se o uređajima Cryoderm, Cryovac, IPL, Magnetostim, Greenvac te HIFU. To je najnoviji uređaj iz naše ponude namijenjen pomlađivanju lica. HIFU, to znači High Intensive Focus Ultrasound, to je tehnologija koja utiče na pomlađivanje kože, tightening, a da nemate problema sa površinom kože, jer ništa se ne dešava na površini kože, a ispod kože imate koagulaciju kolagena i elastina i na taj način stvarate novi kolagen, znači koža se obnavlja. Hit uređaj tvrtke Iskra Medical svakako je i Cryoderm, aparat koji spaja četiri različite tehnike rada i nadograđen je vakumskom sondom. Tijekom godina svoje je mjesto pronašao na važnim tržištima kao što su Sjedinjene Američke Države, Južna Amerika, Dubai ili Katar. Iznimka naravno nije ni Hrvatska. Cilj tvrtke Iskra Medical je razvoj novih, sigurnih i učinkovitih uređaja i uvijek je povezan s prijedlozima i potrebama klijenata. Ako imamo zadovoljnog klijenta, onda imamo zadovoljnog našeg kupca. Ako imamo zadovoljnog našeg kupca, on će isto kupovati naše aparate i dalje. Pratimo sve trendove i kombiniramo najnovije trendove i najnovije tehnologije. A ono što je najvažnije, naši aparati koji su bili izrađeni prije 25 godina još uvijek rade. Naravno, uz kvalitetne uređaje i brojne patente, edukacija struke neizostavan je segment visokoprofesionalnih usluga koju tvrtka Iskra Medical pruža svojim klijentima. Sve navedeno dokaz je neupitne kvalitete i profesionalnosti poslovanja, što su nam potvrdili i njihovi dugogodišnji suradnici. Naša suradnja traje od 2005. godine i ono što ju karakterizira je obostrana poslovna korektnost. Naime, struci je iznimno važna stalna podrška u edukaciji i najnovijim trendovima i tehnologijama. Na sajmu Cosmetic News izložbeni prostor tvrtke Iskra Medical posjetiteljima je bio izuzetno zanimljiv. Sajmovi nam nude mogućnost da mi razgovaramo sa klijentima, da im se prilagodimo i da vidimo šta treba dalje uraditi da budu oni zadovoljni. Nema dvojbe, kvalitetan proizvod, stalna edukacija i stručan tim te različiti noviteti formula su uspješnog poslovanja.